Lijep pozdrav. Pošto je meni ostao ovaj komad platna, hajde rekao da iskoristim da napravimo jednu suknjicu. Pa ovako ćemo. Znači, od osku ću ja osjeći, pošto nemam za cijeli struk jer bi mi bila prekraka suknja. Ja ću ovako označiti 25, znači to bi nam bilo ovako, da vidimo, ovdje i ovdje, 15 cm, mora nam biti isto, ovako ćemo, 15 i ovdje 15 i onda ćemo ovo sve 15, ovako, možete se učiti slobodnom rukom. Možete i crtati. Ovak. To će nam biti gore za struk. Da vidimo koliko nam. Četrdeset osam, s time da nam treba za spajanje. Ali, ja ću sad od dosku da izmjerim dužina suknje, znači 40 cm. Ovako može i 42. I sad ćemo sve 42. I uvijek kad osjećate ovdje početni dio, možete onda naspram njega samo prebacujete kako to ide. Sad ću vam pokazat. Ja ću osjeći prvo ovaj ovdje dio. Za djecu za veličine imate jedan video kod mene ekstra. I imate sve veličine iz Burde i Otobre. I možete onda uspoređivati. Recimo, kad ovako siječete, onda prebacujete ovako i siječete dalje. Samo malo da mogu ovo napraviti. Tako da ne morate sve označavati, tako vam je lakše. Ovako. I ko što vidite, to vam je to. Možete uvijek još jednom radi sigurnosti ako hoćete mjeriti da su vam i ove strane iste. Uglavnom, sad ćemo ovdje rasjeći. Znači, ovo je malo slobodne ruke, što bi rekli. Ovdje nam je otprilike dobro isječeno. Da vidimo i listo. 43, a ovdje smo rekli 42. Ovako. I sad ćemo ovdje ubacivati po jedan. Znači, ovo vam je četvrtina kruga suknje. Pogledajte. Četvrtina. A kad je otvorite, to vam je polovina. I sad ćemo ovdje da ubacimo i na jednoj i na drugoj strani, da je još malo i da bi dobili ovdje na struku. Znači, rekli smo ovdje nam je 48 i to je još rastezljivo.
znači skoro 50. I sad ćemo 50, 50. Ovako, možemo gore. Bacimo ovdje i ovdje. I da bi dobili poneka 3, 4, 5 cm. Ovako. I spuštamo 42. Ja sam rekla 42, 42, 42, 42. Znači isto iz kosine. 42. I odmah imamo dva dijela, tako da ćete dobiti na obimu struka još. Kao što sam rekla, veličine za djecu imate video snimljen, širina ramena, dužina, obim grudi, obim struka. Znači ovdje do 42, ovdje ćemo sad povući liniju. Kuda ćemo sjeći. Ovo nije baš pametna ideja sjeći s ovim na, jer se ovo hoće u gumovu zariti i ostati. Onda morate čistiti. I ovdje možete opet, znači, prebaciti i sjećati. Ćemo osjeći ove krajeve. Ovdje ćemo spustiti ovaj malo. Znači ovo vidite kako ostaje. Zato nije ga baš preporučilo sjeći sa ovim nožem. Ovako. I sad ćemo, znači, ovdje ubaciti i na jednu i na drugu stranu ove dijelove. Znači, ubacimo ovdje. I onda normalno spajamo na drugoj strani. I tako ćemo isto ubaciti ovdje i na drugoj strani spojiti. Tako da smo dobili jednu suknjicu iz 4 dijela za djevojčicu. I to možete raditi za sebe. Mislim da ove dužine čak može i za odrasle. Stavit ćemo na onu lutkicu od 36-38. Ona može čak i za malo veću djecu, a i za odrasle koji imaju te veličine. Znači spojimo taj dio, pa ćemo spojiti ovdje ovaj dio, lice na lice. Na overlock, na običnu mašinu, obraditi, spojiti i onda nam ostaje pojas. Na pojasu ćemo samo gumu prešiti, direkt guma, ako imate ukrasne gume još bolje. Ne znam, možda
čak imam i za pojas. I tako možete nekad sami uraditi, smisliti. Znači ovdje i onda ovdje ide lice na lice. I to ćemo spojiti tako i s jedne i s druge strane. Ja idem sve te dijelove spojiti i obraditi. I obradit ću dole i onda se vraćam ovako. Ja sam znači već to spojila, obradila i ko što vidite dobili smo suknjicu ured puni krug. I ovdje imaju veličine, znači koliko vam treba za koju veličinu, ako šijete, ajmo reći na pamet, za nekoga. Tako da curice za ovim struka, u mene je ovdje, ja sam izmjerila 64. 32, 64. Znači 64 i to je za djevojčice veličine 146. S time da je kod njih obim bokova 82 cm. Pošto je ovo iz kosine sječeno, znači to se dosta još i razvlači, tako da će moći preko bokova. I sad možete gore ubaciti neki kajš. Napraviti ili samo prišiti. Znači ja bi mogla ovdje iz dijelova napraviti ko što imam i tu. To ću još poslije da se s tim pozabavim. A možete znači i ako imate, recimo stavite ovako crnu gumu i možete je direkt s time da ovo gore ćemo onda obraditi i ubaciti ovu gumu. Znači za struk neki od, ne znam kolika je rastezljivost, znači za 64, ja bi oduzela samo koji centimetar. Znači možda 60 i dok spojimo. Tako da ne steže puno, ja mislim 60 cm. Mislim da ima negdje i formula, neko kaže oduzima se 5 cm. Ono je najbolje ako možete izmjeriti oko dijeta i šta ga ne stišće. Sad ćemo znači ovo spojiti, obraditi da se ne vidi taj prelom, obradit ćemo ovdje i prišijete onda fino ovaj dio gumu gore. Znači bez pojasa možete samo staviti ovako gumu. I ja ću sad da obradim prvo platno, pa ćemo onda i spojit ću gumu i onda ćemo spajati gumu i suknju zajedno. Uglavnom to bilo do dole, možete još samo ovako ovaj šav podvrnete za ovo tako da vam se neće puno gužvati jer je mali šav. A možete ostaviti ovako, možete uraditi drugom bojom konca, tako da to još ljepše izgleda. Lijep pozdrav! Evo ovako, htjela sam samo jedan kratki video kako da jednako prišijete gumu na suknju ili na hlače ili na što već dijelite vašu gumu. Znači, trebate ovdje podijeliti na 4 dijela. Suknju ili na šta već šivate. 1, 2 i onda okrenete u suprotnom pravcu da su vam ove igle jedna naspram druge i onda stavite ovdje 3 i tako isto i na drugoj strani 4. Znači podijelili smo na 4 jednaka dijela ovako. I sad moraju svi biti jednako raspoređeni. Tako isto radimo i na gumi. Znači napravimo pola-pola i opet razdijelimo i opet pola-pola. I sad to spajamo sa ovim dijelom. Sad ja moram obrati pažnju znači šta mi je unutra, šta mi je vani.
Hoćemo ovako, pošto ću ja šivat gumu da mi se guma vidi. Znači uzimamo gumu i ja ću gledat da mi je ovaj, recimo na zadnjem dijelu, sad bez obzira šta vam je zadnji dio. I ja ću šivat ovako, znači treba mi biti nekih centimetar i ovdje će mi biti zadnji dio, znači igla, gdje je igla, onda izvadite. Onda ovu iglu, ovako ćemo. Sad znači, ovu iglu sa sljedećom iglom isto tako spojiti. I izvadite odmah donju da ne bi poslije zaboravili. I onda opet sljedeća igla do sljedeće igle. I tako su vam onda isto raspoređene širine. Tako isto se radi i kad se prišiva pojas. Pojas rastezljivi oko vrata ili recimo oko vrata kad radite. Kad radite pojas na suknjama sa rastezljivim platnom. Znači da bi dobilo isti razmjer, ovako. I ja ću sad to opšit, uglavnom sad znate kako se prišiva. Znači krenete od jedne igle i onda do sljedeće morate rastegnuti gumu da bi ne rastežete ovaj dio, nego rastežete gumu. To sam objasnila i kako se šiva oko vrata ona traka. Tako možete, evo, raspodijeliti i na gumu, tako isto možete raspodijeliti na pojasevima kad prišivate pojas rastezljivog platna. Lijep pozdrav do sljedećeg videa, ovo će biti ubačen i video u suknji. Evo ga, suknjica je gotova, pogledajte kako izgleda, baš je šik. Meni se sviđa, nadam se da se sviđa i vama, uglavnom tako je to na brzaka iz dijelova, vidite, možete sami sebi. Ja sam gumu cik-cakom obradila, sa strane su moji dijelovi, a naprijed i nazad je kao iz jednih dijelova. Eto ga, lijepo, to je repot. Mufi. Ma, Mufi, mu šta je bilo? Mu šta je bilo? Ej. Znači to nam je ta suknjica, skoro puni krug je izašla iz 4 dijela. Lijep pozdrav do sljedećeg videa.